Ernie, hoće ja stari. Evo, malo snimam. To? Kamera. Što snimaš? Snimam malo grad i sugrađan. Ja. Da imam malo uspomena. Za koje mjesto? Za YouTube.
Oh, nice.
Šta ima stari, kako je? Zdravo.
Snimaš ovdje? Snimam sve. Nemoj da stavljaš na Facebook. Neću na Facebook, na YouTube. Oh.
Thank you.
rekao. Šta ti to snimaš? Snimam Bihać. Kako je fin ovaj. Kako je lijep, ja. Ja neko da... Malo promjene. I šljive kako su rodili. Pa, sviđaj, imaš 15 pravda.
Tako je.
Gospodine, imam jednu primjedbu. A če si ti čovječe, ovo je sad privatni moment.